Smijete disat. Dečki, da li vas često ljudi ne razlikuju? Da. I šta vi kažete? Ništa. Da vas to smeta ili? Jel nekad se znate namjerno zamijeniti u školi kad vas ispituju ili? Cure, kako ste ih na početku raspoznavale? Po madežu. Koje? Mato ima samo ovdje, a Karlo ima i ovdje i ovdje. A malo po faci je bilo već na početku. A sad su vam skroz različiti ili? Da. Dečki, da li se slažete ili se svađate? Ponekad se svađamo, ali to je općenito. A Cure, što bi promijenile na svom partneru? Frizuru. Zašto ti se ne sviđa frizura? Zato što mu leti kosa na sve strane. Znači, igramo igru Mato ili Karlo. Ja vam postavim pitanje, vi dignete ime za koje smatrate da je ispravno. Tko je nespretniji? Tko je zbunjeniji? A dobro, dečki, vi valjda bolje znate. Ili cure, ko bolje zna? Cure bolje znaju. Znači, Karlo je zbunjeniji. Tko ima bolje fore? Opet, tko je brži? Tko je glasniji? Kome je bitni rezultat? Ne znam, pola. Ne znam. Tko ima bolju partnericu? Zašto? Jer je smiješnija. Smiješnija. I šta će sad tvoja partnerica misliti na to? Je li nju voliš? Ne. Vaš je zadatak složiti plesnu frizuru, ali zamijenite partnerice. Može? Ko će prije i bolje? Okay. Spremni? Da. Ovo je Karla frizura. Da vidimo. Zapetkala sam je kosu gumica gdje se više ništa ne da napraviti od nje. Ali... O, isto se. Šta je ovo? Ćeš to nositi na natjecanju? Ne. Ne, čak je okej, ali užas. Ko je glavni u paru? Hana, Karla. Hoćemo mi neki okršaj napraviti. Da. A? Ajde, cure, morate se dokazati, može? Ja ipak mislim da cure plešu onako kako vi svirate. Jel to istina? Hrvatski sportski plesni savez na Facebooku i na Instagramu.